Pozdrav svima, ja sam Zorana Ragović, dizajner brenda Bite My Style i dobrodošli u moj atelje. Mislim da jesam optimistična osoba, vjerojatno bi teško je radio takvu odjeću da ja po naravi, zapravo bar nisam toliko nekakav energetični tip, ajmo to tako reći, ali zapravo mi je drago za odjeću možda i osobe koje ne vole šarenu odjeću, ali ono kažu kad vide nekog u mojoj odjeći ili samu odjeću da ih to jako razveseli. Tkanine zapravo nabavljam nešto u Hrvatskoj, nešto vani, čak recimo kad putujem dosta, onda uvijek volim prvo zavidjeti u neke male dućane da zapravo vidim što ima tamo tonu, da uvijek nađem neku neobičnu tkaninu. I sad smo zapravo ovu zadnju kolekciju za proljeće ljeto, evo tipa na ovim hlačama se vidi, radili smo prvi puta svoj print hlač. Surađujem sa dosta osoba sa naše scene i nekako mi je drago zapravo da te suradnje me vežu uz, ajmo reći, nekakav posao, to mogu tako nazvati, za neka super prijateljstva, što mi je užasno bitno. Ela mi je super, Ela je stvarno modni kameleon, što god se na nju stavi, ona će to dobro nositi, zapravo super prezentira brand, što mi je jako bitno. Volim kad vidim svoje klijentice u odjeći, pogotovo sad kada su društveni mediji, Instagram, Facebook, kad mi šalju svoje fotografije i tako da mi je to zapravo uvijek drago vidjeti svoju kreaciju negdje na ulici. Pa mislim da se Hrvatice generalno dobro oblače, jako vole modu, jako se vole uređivati, kozmetiku, znači bilo što je vezano za estetiku. Moja možda jedina kritika što onako nekako sve vole biti iste, odnosno žele izgledati iste, nemaju možda toliko hrabrosti se nekako izdvojiti iz mase. Ta odjeća je jako upečatljiva. Neću reći da trebaš hrabrost da je nosiš, ali trebaš biti spreman na to da će te ljudi komentirati, pogledati, bilo pozitivno, možda i ne u krajnjoj liniji, a zapravo ćeš biti zamijećen. Tako da nekako onako pozitivna energija oko odjeće, oko ljudi s kojima se družim, to mi je nekako najbitnije, mislim da su i takve žene koje zapravo kupuju kod mene.